Koja je razlika između sinusna glavobolja i migrene? Sinusna glavobolja i migrena su često zbunjeni. Iznenadna, pulsirajuća bol i neposredna bolest sinusne glavobolje i migrene može biti teško diagnosticirati na početku. U osnovi, sinusna glavobolja je najčešće uzrokovana sinusitisom i predstavlja tipične simptome sinusne infekcije, osjetljivost u sinusnim šupljinama, smrdljivi iscijedak, vrućica, i smanjani miris. Migranska glavobolja pogađa prednju, gornju ili stražnju stranu glave i može uzrokovati bolove u vratu. Migrane su popraćene mučninom i povraćanjem, osjetljivošću na buku i akim svjetlima, a mogu biti vrlo oslabljuće. Migrene utječu na ljude, uglavnom žene, u dobi između 15 i 55 godina, a mogu biti i nasljedne. Pacijentica s migranom često doživljava auru 10-30 minuta prije napada, a to može uključivati viđenje vizija bljeskajućih svjetala ili slijepih pjega, numbing ili tingling u lice ili ekstremiteta i mentalne konfuzije, kao i inhibiran okus, dodir ili miris. Zare s dva različita simptoma koji razlikuju migranu od sinusne glavobolje su mučnina i ekstremna osjetljivost na svjetla. Sinusna glavobolja je najčešće uzrokovana infekcijom, ali može biti uzrokovana alergijama, malignom ili izloženosti zagađivaču okoliša. U početku, oštra, oštra bola osjeća se poput migrane, jer se tendne šupljine u sinusu upale ili nadražuju. Pacijenti doživljavaju osjetljivost lica u gornjim jagodicama, nosu i čelu. Kako se infekcija razvija? razvijaju se simptomi poput žučkastog ili zelenkastog iscitka iz nosa i vrućice. Dva različita simptoma koji se mogu koristiti za razlikovanje infektivne sinusne glavobolje i migrene su nježnost lica i izbacivanje iz nosa. Ovi različiti uzroci su zašto sinusna glavobolja i migrena dobivaju različite tretmane. Sinusna glavobolja uzrokovana infekcijom tretira se antibioticima, dekongestantima ili steroidnim nazalnim sprejevima. Analgetici bez recepta uklanjaju privremenu bol. Ne postoji i lijek za migrene, a analgetici bez recepta mogu pružiti malo ili nimalo olakšanja. Osobe koje pate od migrene mogu uzimati lijekove na recept, kao što su triptani, koji uravnotežuju kemikalije u mozgu. Nove studije pokazuju da liječenje migrene kada se simptomi počnu pojavljivati može spriječiti teški, oslabiti napad.